ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga, neka bude sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Draga braćo i sestre, sve vas radosna srca na početku pozdravljam koji nas pratite putem, evo, sredstva medija. Mi smo pozvani, evo, udružiti svoje duše, udružiti svoje srce i biti zajedno danas s Gospodinom. I kako nas su riječi ulazne pjesme uvele u ovo slavlje, kako je lijepo biti u domu Božjemu. Nove godine, veliki četvrtak, je poseban dan gdje ne možemo doći u Božji dom fizički, ali možemo doći svojim duhom, svojim srcem, svojim mislima. I zato vas na početku ovog slavlja pozivam da, evo, svoje srce unesemo u ovaj prostor, da se duhom stavimo ovdje pred Isusa i da ga molimo da nam da snage, da poput njega svaki dan iskazujemo tu žrtvu ljubavi, žrtvu darivanja i žrtvu služenja. U onim trenucima kada nismo bili takvi, evo, zastanimo, pronađimo te trenutke u svome životu i zamolimo Isusa da nam oprosti, da nam udijeli tu potrebnu snagu i milost, da možemo čista srca svjedočiti da smo njegovi, da želimo živjeti njegov način života u darivanju i s ljubavi. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilova nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
Slava Bogu našem kralju nebeskom, a mi sini slava svemoćno. Slava trojednom Otcu, Sinu, Duhu Svetomu, slava Bogu na visini. Pomolimo se. Bože, slavimo presvetu večeru, kad je Tvoj jedinorođenac spreman da pođe u smrt, predao crkvi žrtvu novog saveza i gozbo svoje ljubavi. Daj da iz tog tajstva crpemo ljubav i život. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, kralju jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vijekova. Čitanje knjige Izlaska. U one dane, Gospodin reče Mojsiju i Aronu u zemlji Egipatskoj: ovaj mjesec neka vam bude početak mjesecima, neka vam bude prvi mjesec u godini. Ovo objavite svojoj zajednici Izraelskoj i recite: 10. dana ovoga mjeseca neka svatko po porodici pribavi jedno živinče, tako jedno na kuću. Ako je porodica premalena da ga potroši, neka se ona priključi svome susjedu, najbližoj kući, prema broju osoba. Podijelite živinče prema tome koliko koja osoba može pojesti. Živinče neka bude bez mane, od jedne godine i muško. Možete izabrati bilo janje, bilo kozle. Čuvajte ga do 14. dana ovoga mjeseca, a onda neka ga sva izraelska zajednica zakolje između dva sutona. Neka uzmu krvi i poškrope oba dovratnika i nadvratnik kuće u kojoj se bude blagovalo. Meso pečeno na vatri neka se pojede te iste noći s beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. A ovako ga blagujte: opasanih bokova, s obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite ga žurno, to je Pasha Gospodnja. Jer teču noći ja proći egipatskom zemljom i pobiti sve prvorođence u zemlji egipatskoj, i čovjeka i životinju. Ja, Gospodin, kaznit ću i sva egipatska božanstva. Krv neka bude znak na kućama u kojima vi budete. Gdje god spazim krv, priječit ću vas. Tako ćete izbjeći pokolju zatoronomu kad se oborim na zemlju egipatsku. Taj dan neka vam bude spomendan, slavite ga u čast Gospodinu po trajnoj uredbi od koljena do koljena. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Što da uzvratim Gospodinu za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Dragocjena je u očima Gospodnjim smrt pobožnika njegovih. Gospodine, Tvoj sam sluga, sin službenice Tvoje, Ti si razriješio okove moje. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalne,
zazvaću ime Gospodnje, izvršiću Gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Kad god jedete i pijete, smrt Gospodnju navješćujete. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ja o Gospodina primih što vama predadoh. Gospodin Isus one noći bijaše predan, uze kruh. Zahvališ li, razlomi i reče: ovo je tijelo moje za vas. Ovo činite meni na spomen. Tako i čašu po večeri govoreći: ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnju navješćujete dok on ne dođe. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Zapovjed vam novu dajem, govori Gospodin. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Aleluja. Aleluja. Gospodin se vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Bijaše pred blagdan Paske. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Ocu, budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavo već bio ubacio u srce Judi Šimona Iškariotskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao, te da k Bogu ide, pa ustao od večere, odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimona Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Nato će mu Šimon Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge, i sav je čist. I vi ste čisti, ali ne svi, jer znaje tko će ga izdati. Stoga je i rekao: niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba
da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji Božji, ove godine Veliki četvrtak je poseban dan, poseban zbog vremena i situacije u kojoj se nalazimo. Upravo u ovom vremenu u kojem se nalazimo, današnji Veliki četvrtak svojom Božjom riječu, rekao bih, daje nam predivne smjernice, rekao bih, točno ocrtava ovo vrijeme u kojem se nalazimo. Zato bih večeras volio da zajedno promišljamo, da uđemo u tu Božju riječ, da nam ona bude snaga, da nam ona bude ohrabrenje. To bih volio krenuti redom kako smo slušali riječ Božju, gdje nam prvo čitanje iz knjige Izlaska predivno govori o Mojsiju i Aronu, kojemu Gospodin daje zapovjed kako izvesti narod, što moraju učiniti. Sam nazivite knjige je knjiga Izlaska. I vjerujem da mi u ovom Velikom četvrtku na poseban način želimo moliti da naš narod, naša domovina, ali i cijeli svijet čim prije izađe iz ove situacije, da budemo slobodni, da živimo svoju ljubav, da možemo biti zajedno, da možemo svjedočiti radost. A da bi to mogli, moramo slijediti primjer ovog izabranog naroda. I što im daje Gospodin upute? Kaže im, budite u svojim kućama. Budite unutar svojih, nemojte izlaziti, jer te noći ću proći i pobiti sve. I ovih dana često puta slušamo to. Ostanite kod kuće, budite zajedno. Zato je Veliki četvrtak je prilika da doista kao obitelj budemo zajedno, da budemo zajedno oko Isusa duhom prisutni, da molimo jedni za druge, da budemo tu i da dopustimo da ovaj virus koji je oko nas, da te noći prođe, da prođe, a da mi ostanemo s Gospodinom, da budemo s njime. I samo tako se možemo spasiti. Zato smo pozvani, draga braćo i sestre, u ovim trenucima ne biti ljuti ni na Boga, ni na druge oko nas, nego upravo učiniti ono što nam Isus daje odgovor u današnjem evanđelju. Biti ljudi ljubavi, biti ljudi prihvaćanja. To bih volio da doista danas, u ovim trenucima, kada ste u svojim domovima okupljeni, zajedno pratite misna slavlja, zajedno molite, da si doista na današnji Veliki četvrtak, kada Isus ustanovio Euharistiju, sakramenat, prema kojem svi sakramenti trebaju voditi, da si svako od nas postavi to pitanje, na kojem mjestu u mome životu je Euharistija? Da li doista mi ona bitna? Kako započinje moja nedjelja? Kako radim planove za nedjelju? Da li prvo sve dogovorimo što ćemo činiti, pa onda ako ima mjesta ćemo staviti svetu misu? Ili doista idemo prvo staviti svetu misu? Idemo se susreti sa živim Bogom? Idemo s njime pronaći put za život? I zato nas evo ovo vrijeme, kada smo svojim obitelj, baš iznimno poziva da Veliki četvrtak budemo zajedno s Isusom i svojim kućama. Da doista mu dopustimo da kao što je on izabrao one apostole, bio s njime na posljednoj večeri, da dopustiš da bude u tvojoj obitelji, dragi oče, draga majko, draga baka, drago djede, da bude Bog s vama, da vas okupi zajedno kao obitelj, da iskazujete ljubav jedni drugima onako kako je Isus učinio. A što je učinio? On prvo ih je nahranio, da ih je da uživaju, da budu tu. I onda čini predivnu gestu koju mi često puta zaboravljamo i u svojim obiteljima, ali i u svome životu. Sve je to odložio i ubrus i sve opasao se što čini. Poslužuje. Poslužuje iz ljubavi. I to je meni uvijek predivna slika i tako moćna koju često puta zaboravljamo i često puta nije vidljiva u životu, nažalost i nas svećenika, ali i nas vjernika. A to je da Bog
koji je sve moguć, koji je naš spasitelj, otkupitelj, on kleči pred čovjekom, on mu pere noge, on mu služi. Braćo i sestre, evo zapitajmo se, ako sam kršćanin, ako sam vjernik, kako slijedim Isusa? Ako želim gospodariti sa svime, ako želim biti vlast u svojoj kući, ako želim upravljati cijelim svijetom, ako želim donositi zakone koji me se ne tiče, da li imam tu Duha Božjega? I tu se često puta želimo mi postaviti na mjesto Boga. Zato nas veliki četak poziva, brate i sestro, stani, ponizi se, shvati od koga si primio život, od koga si primio darove i talente, ko ti je to sve dao, a to nam je dao Bog, to nam je dao i svoje ljubavi. Zato je veliki četvrtak predivan dan da stanemo. Upravo ono što nam drugo čitanje govori, a to je sveti Pavao svoj poslanici Korinčanima, ja od gospodina primih što vam predadoh. Što smo to primili od gospodina? Da li smo toga svjesni? Da li uopće shvaćamo važno što nam je Bog dao? Ili osjećamo da nismo ništa dobili? I to je onda opasnost da se uspoređujemo s drugima. Ja sam dobio ovo, onaj ono, on je važniji. Trebamo gledati na sebe, što ti je Bog dao u tvome srcu. Ono što je dao, vjerujem, svakome od nas, a to je srce koje je ispunjeno ljubavlju. Samo smo mi često puta na tu ljubav stavili lokot, zaključali, možda bacili lokot, bacili ključ i ne možemo van. Zato smo pozvani danas stati i doista dopustiti da ono što smo gospodina primili damo drugima. I zato nije predivno večeras u vašim obiteljima, u našim zajednicama, evo baš to učiniti. Oko stola se okupiti i podijelite jedni s drugima. Što vam je Bog dao? Gdje vas je Bog dotaknuo? Gdje vas je Bog vodio? Gdje je pokazao da računa s vama? Da vas nije ostavio? Da je uvijek tu? Evo, dobro je da danas, evo, tu gestu učinimo. Da napravimo taj iskorak. I zato smo pozvani dopustiti Isusu da nas čisti. I tu dolazimo do Petra, koji kaže, gospodine, zar ti da mene čistiš? I upet to je slika našega života. Koliko puta se doživljavamo, pa super smo, pa nemamo neke probleme, drugi su puno gori od nas, mogu ja dalje tako. Pozvani smo dopustiti Bogu da nas čisti. A čisti nas i preko svete mise, preko Euharistije, preko sakramenata koje nažalost svojim trenucima ne možemo primati fizički, ali možemo duhom se pokajati, dopustiti Bože milosrđe da uđe u tvoje srce, da te oslobodi tereta, krivnje, grižnje, savjesti, da ti da slobodu, da ti da ljubav. Zato, dragi brate i draga sestro, dopusti Isusu da ti opere noge. Što je tražio Isus od Petra? Ako mu operemo noge, safe čovjek čist. Čemu služe noge? Noge nas nose, nogama hodamo, to je naš put. Što nam Bog želi poručiti? Dopusti Bogu da opere tvoj put, da ti očisti, da prepoznaš očima vjere da li si na pravom putu, da te Bog vrati na pravi put, da te vrati na put u tvojoj obitelji, da ponovno se vrati vaše zajedništvo u obitelji, da nestanu svađe, da nestanu ogovaranja, da se ponovno vede obiteljska molitva. I zato neka ovaj veliki četvrtak, koji je poseban ove godine, bude svima nama blagoslov, bude prilika da obnovimo to zajedništvo i slavimo, ko kažemo, posljednju Isusovu večeru. A dobro je kazati, to je prva večera. Prva, jer tad je ustanovio Euharistiju. I od tad se slave svete mise. Tad je ustanovio svećenički red. Tad je dopustio da i dalje on bude prisutan s nama. I zato neka od danas, evo, svaka naša obitelj, svaka vjernik, svaki čovjek, evo, donese odluku. Želim od danas biti s Bogom. Želim biti njegov. Želim biti za njegovim stolom u iskrenosti, u poniznosti. I zato, draga braćo i sestre, odopustimo večeras Bogu da nas vodi, da nas mijenja, da nam iskazuje ljubav, da doista ne budemo obeshrabreni, nego doista da vratimo se na izvore, da obnovimo svoju važnost Euharistije,
da doista budemo tu jedni za druge. I s time ću završiti. Što je Euharistija? Euharistija je zahvala. Euharistija je darovanje. Darivati se nekima. I zar to zahvalu i darivanje, gdje trebamo prvo živjeti? U svojim obiteljima. I evo nam predivne prilike u ovom vremenu da pokažemo tu zahvalnost u obitelji, jedni prema drugima. Za one male stvari koje neko za nas čini, za svaki skuhani ručak, obrok, za svaku počišćenu sobu, složeni krevet, da znamo dati osmijeh, da znamo reći hvala ti i da znamo se mi darivati drugima. Ne gledati što će on meni vratiti. Ja ću mužu to učiniti, ženi to, pa ona će meni nadoknaditi. To nije ljubav, to je iskorištavanje. Isus nije tako učinio s nama. Dao nam se potpuno. Zato večeras želim moliti za svaku obitelj naše župe upravo to, da budemo obitelj ljubavi, istinskog služenja i jednostavnosti. Evo, braćo i sestre, budimo odvažni, živimo od Euharistije po Euharistiji. Amen. Uputimo svoje molitve Otcu kao zajednicu ujedinjena Duhom Svetim na slavlju ove presvete večere, govoreći zajedno: Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Za papu našega Franju, koji je znak i sluga jedinstva sveopće crkve, da ga u svim pothvatima podupireš svojom milošću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za biskupa našega Božu, sve biskupe, svećenike i đakone, koji su službenici Kristova oltara, da ih jačaš u spremnosti služenja i čuvaš u vjernosti Tvome pozivu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za crkvu koju je Krist darovao Euharistiju i u njoj trajno posadašnjenje svoga vazmenog otajstva, da po blagovanju njegova tijela i krvi postanemo svjedocima nade za sve ljude. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ljude koji sudjeluju u javnom, političkom i kulturnom životu, da svoje zalaganje i rad stavljaju u službu dobra i napretka svih ljudi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za one koji oskudijevaju u osnovnim životnim potrebama, materijalnim i duhovnim, da njihovo siromaštvo svim ljudima bude trajan poziv na solidarnost i djelotvornu ljubav. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu, koja se sastala na sveti zbor Lomiti kruh, da sav naš život i rad crpi snagu iz euharistijskog otajstva. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za braću i sestre koji su u Kristu preminuli, a još se nisu posve očistili, da ih po ovoj euharistijskoj žrtvi uvedeš u svoje kraljevstvo svjetlosti i mira. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, sveti Oče, naše molitve i s njima naš život koji ti darujemo u ovoj žrtvenoj gozbi ljubavi i predanja Tvoga Sina. Očisti nas od svakoga grijeha, da dostojno primimo njega koji se za nas predao na križu, te po njegovu uskrsnuću i mi jednom prispijemo među Tvoje svete, to te molimo po istom Kristu, Gospodinu našemu.
molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj. Gospodine, kad god se slavi spomen ove žrtve, izvršuje se dijelo našeg otkupljenja. Zato daj da dostojno slavimo ta tajstva po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Istino je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On pravi i vječni svećeni, naredio je obred sve udine žrtve. Prvi se prinio tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo, njemu na spomen. Njegovo nažrtvovano tijelo u pričesti krijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Tebe, milostivi Oče, smjerno i usrdno molimo, po Isusu Kristu, Tvome Sinu, našem Gospodinu, primi i blagoslovi ove darove koje dajemo za svetu žrtvu. Ponajprije ti ih prinosimo za Tvoju svetu crkvu katoličku,
Molimo te u miru je čuvaj, ujedini i ravnaj po svemu krugu zemaljskom, zajedno sa slugom tvojim, papom našim Franjom i biskupom našim Božom, sa svima pravovjernim promicateljima katoličke i apostolske vjere. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih i svih ovih što pred tobom stoje. Ti si spoznao njihovu vjernost i znaš im odanost. Za njih ti prinosimo i oni ti prinose ovu žrtvu hvale za sebe i za sve svoje, da im se otpuste grijesi i da se smiju nadati punini spasenja. Oni izručuju darove svoje odanosti tebi, vječni, živi i istiniti Bože. U zajedništvu s cijelom crkvom svetkujemo presveti dan, kad je Gospodin naš Isus Krist za nas bio predan, i častimo uspomenu ponajprije slavne Marije Vazda Djevice, majke Boga i Gospodina našega Isusa Krista. Častimo uspomenu blaženoga Josipa, zaručnika Djevičina, kao i blaženih apostola i mučenika tvojih, Petra i Pavla, Andrije, Jakova, Ivana, Tome, Jakova, Filipa, Bartola, Mateja, Šimona i Tadije, Lina, Kleta, Klementa, Siksta, Kornelija, Ciprijana, Lovre, Krizogona, Ivana i Pavla, Kuzme i Damjana i svih svetih tvojih. Po njihovim zaslugama i molitvama, neka nam tvoja pomoć u svemu bude bedem i zaštita. Molimo, Gospodine, blagohotno primi ovaj žrtveni prinos nas tvojih slugu i sve obitelji tvoje, što ti ga prinosimo na dan kad je Gospodin naš Isus Krist predao svojim učenicima da slave od tajstva njegova tijela i krvi. Bože, blagoslovi u svemu i primi ovaj žrtveni prinos da bude duhovan i tebi ugodan, i da nam postane tijelo i krv tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista. Dan prije nego će podnijeti muku za spasenje naše i sviju ljudi, to jest danas. On uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu, k tebi Bogu, svome svemogućem Ocu, riječima blagoslova dade tebi hvalu, razlomi kruh i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto su večerali, uze ovaj slavni kaleš u svoje svete i časne ruke, jednako riječima blagoslova dade tebi hvalu i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Yes.
Zato, Gospodine, mi sluge Tvoje i Tvoj sveti puk, slaveći spomen blažene muke Krista, Tvoga Sina, našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih i uzašašću nebesku slavu, prinosimo preslavnome Tvojem veličanstvu od svega što si nam dao i darovao, žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kaleš vječnoga spasenja. Molimo te, pogledaj milostivo i prijazno na ove prinose i neka ti omile, kao što ti omilješe darovi sluge Tvoga, Abela pravednoga i žrtva Abrahama, praoca naše vjere, i ona što ti je prinese veliki svećenik Tvoj Melkisedek, sveta žrtva, čisti prinos. Ponizno te molimo, svemogući Bože, da ruke svetog anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik, pred Tvoje božansko veličanstvo, te se svi koji primimo presveto tijelo i krv Tvoga Sina, kao pričesnici ove žrtve, napunimo svakim nebeskim blagoslovom i milošću. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih, koji otiđoše pred nama obilježeni znakom vjere, te spavaju snom mira. Molimo te, Gospodine, njima i svima koji u Kristu počivaju, daruj mjesto osvježenja, svjetlosti i mira. I nama, svojim grešnim slugama, koji se uzdamo u Tvoje veliko milosrđe, podari neko mjesto u društvu svojih svetih apostola i mučenika, Ivana, Stjepana, Matije, Barnabe, Ignacija, Aleksandra, Marcelina, Petra, Felicite, Perpetue, Agate, Lucija, Agneze, Cecilija, Anastazije i svih svetih Tvojih. Primi nas u njihovu zajednicu, ne po našim zaslugama, već po obilju Tvoga praštanja, po Kristu, našem Gospodinu. Po njemu, Gospodine, sova dobra, vas da stvaraš, posvećuješ, oživljavaš, blagosljivljaš i nama daješ. O Kristu, s Kristom i o Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, o sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, osuđujemo se govoriti. Oče naš, koje si na nebesima, sveti se, ime Tvoje, doći kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagdje i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu
dolazak spasitelja našega, Isusa Krista, jer Tvoje je kraljestvo. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo negde naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodnji bio uvijek sa svima vama. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Draga braćo i sestre, trenutak je svete pričesti, trenutak da se duhovno sjedinite, duhovno ga primite, da ćemo izmoliti ovu molitvu. Moj Isuse, čvrsto vjerujem da si nazočan u presvetom sakramentu, ljubim te iznad svega i čeznem postati s tobom jedno. Budući da te sada ne mogu primiti u svetoj pričesti, molim te da dođeš barem na duhovan način u moje srce. Sada si došao i primam te u svoj zagrljaj i sjedinjujem se posve s tobom. Ne dopusti da se ikada odjelim od tebe. Amen.
se. Sve mogući Bože, ovdje nas na zemlji krijepiš večerom svoga Sina. Daj nam uživati na njegovoj vječnoj gozbi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Draga braćo i sestre, na kraju ovog prvog dana Vazbenog Trodrevlja, evo pozvani smo doista ovim trenucima, u tišini ćemo malo zastati pred Isusom. Uvijek je običaj da na kraju svete mise se prenosi sveto tajstvo. Nove godine, zbog specifičnih situacija, toga nema, nego ćemo u tišini se spustiti pred oltar, moliti. U ovoj molitvi ću kao župnik evo staviti evo svaku našu obitelj pred Isusa, moliti za vaše potrebe, za sve ono što vas muči, sve ono što nosite u svome srcu, za svakog vjernika, da doista pove moliti u šutnji, Gospodin nas dotakne, da nas ohrabri i da nas mijenja. Opozivamo vas i da sutra nas na večer pratite u 18 sati, kada su obredi Velikoga petka, da isto budete duhom s nama, da doista idemo korak po korak prema Kristovu uskrsnuću, da i mi možemo tako polako pobjeđivati korak po korak svoje grijehe, svoje slabosti i da možemo onda na Uskrs radosno kazati: Bože, sad smo Tvoji, potpuno Tvoji, jer smo pobjedili grijeh, pobjedili smo zlo, imamo Tvoju ljubav, imamo Tebe živa, to nas raduje. Evo, budimo tu, budimo zajedno i nek nas ova šutnja i ovo kratko u tišini, klanjene pred Bogom živim, doista dotakne u srcu i neka nas mijenja.